Da, odluka nije prošla. Da, za nju je glasalo 90 i koliko zastupnika, to je puno. Dakle, 97 ljudi je reklo da je to okej, dakle, to je u redu po ustavu. Svaka čast, gospoda. Samo tako nastavite. Sljedeći put, kada zastupnici manjina, prije svega lažni zastupnik Srba Pupovac, bude trebao empatiju, simpatiju i pomoć za zaštitu ogromnih prava manjine koju ne predstavlja, koju predstavlja netko drugi, vjerojatno će opet doći kmečiti meni.